Grčka Meteora jedno je od najfascinantnijih i najimpresivnijih mjesta u zemlji. Ali ne samo u Grčkoj, nego jedno od najposebnijih na svijetu. Grčka Meteora ili Lebdeće stijene, što bi bio prijevod imena, prvo vas potpuno svoji ogromnim leticama i stijenama, koje su genijalno mjesto za planinarske izlete, no kad se još tome dodaju manastiri, izgrađeni na vrhu tih visokih stijena, za koje vam zapravo uopće nije jasno kako su dospjeli gore, onda se ovo mjesto vrlo lako pretvori zapravo u jedno od posebnijih koje ste imali priliku doživjeti. Upravo ti manastiri su razlog zašto je mjesto pod UNESCO-om recimo i ono što najviše privlači turiste. Nekad su postojala čak 24 manastira, dok ih je danas svega 6. Naravno, vožnja uz litice i stijene ili do grada ispod njih je isto tako nevjerojatan doživljaj. A svakako preporuka za doći na Meteoru je rano u zoru kad se to tiho i sveto mjesto budi, pa onda imate i puno dodatnih doživljaja. U svakom slučaju i u svako doba jedna skroz čarobna lokacija u Grčkoj, koja je s razlogom jako visoko na listi želja mnogih koji posjećuju Grčku.